I dok su oči nogometne javnosti uperene prema pripremama, a selekcije za nastup na Euro, hrvatska juniorska U19 reprezentacija domaćin je elitne skupine koja će iznjedriti sudionike predstojećeg Eura za mlade u Estoniji. Hrvatska je u ovom kolu odigrala svoju prvu utakmicu protiv Austrijanaca, a ugostili smo ih na stadionu Zaprešiću. U samoj utakmici nekoliko različitih faza i domaćina i gostiju. Ono što su u početnoj inicijativi gosti propustili, nadoknadili su kasnije, dok su se naši morali vaditi za konačnih 2:2. Imao sam tu sreću, zabio sam 2 gola i donio nam bod i nadamo se da ćemo pobijediti ove 2 utakmice i da ćemo otići na Euro. I se nadao da ćeš ti baš danas biti? Pa, nadao sam se uvijek se nadam golu i eto, dragi Bog mi je dao šansu i zabio sam i to. Kad igrate na domaćem terenu uz neupitnu kvalitetu naših mladića, ovakvim rezultatom kao trener sigurno ne možete biti zadovoljni. Pa moram priznati da smo očekivali malo drugačiju utakmicu, prije svega iz razloga što smo jako dobro djelovali. Nažalost, hendikep odsutnosti pojedinih standardnih igrača se osjetio, prvenstveno bih rekao, s aspekta karaktera. Dakle, falili su igrači koji nose ovoj ekipi ono što nam je definitivno danas falilo, jednu razinu kvalitete više u pristupu i igrači koji de facto su bili nosioci dosadašnjeg dijela. Zvijezdica utakmice bio je Toni Vastić, sin legendarnog austrijskog reprezentativca hrvatskih korijena Ivice Vastića, a koji je svojevremeno kao Hrvat obilježio austrijski nogomet. Sin Toni inače igrač minhenskog Bayerna i mladi reprezentativac Austrije, koji je očito promaknuo skautima iz Rusanove da ga privole za kockasti dres. Odličnim nastupom Toni je skrenuo pažnju na sebe, a mi smo ga pitali kako mu se čini hrvatska reprezentacija. Pa ne loši su, imaju dobre igrače, kvaliteta je dobra, tehnički su vrlo dobri, iako mislim da smo malo mi fizički bili malo jači nego oni. Isto izdržljivo smo bili puno bolji što se meni čini, ali ne smi se ocjenjivati Hrvatsku. Iz skupine jedino prvo plasirana momča stječe pravo nastupa na završnici u Estoniji, a da li ćemo to biti mi, Bosna i Hercegovina, Austrija ili Gruzija, saznaćemo već sljedeći tjedan. Dana, ne da se nadam, nego sam prvog dana uvjeren, nevezano što je danas to bilo nešto slabije, ja sam i dalje uvjeren da ćemo mi uspjeti se izdići iz ove situacije i kvalificirati se na Europsko prvenstvo. Ja igram momentalno za Austriju, znači za Austriju sam. Znači, potrebno se cilj odlazak na Europsko prvenstvo? Pa normalno, inače ne bi bio ovdje. Svakome je cilj ovdje igraču da ide na Europsko prvenstvo. Pa realno možemo i s ovim rezultatom možemo, zato što 7 bodova nas dalje vuče u igru, ja mislim. Tako da, pa moramo pobijediti oba 2, to je sad primarni cilj, kažem, idemo se odmoriti i pobijediti Rusiju.